neke su stvarno i zanimljive. Recimo prva prijedlog odluka o izmjeni odluke o izvršavanju proračuna Grada Zagreba, gdje u principu usklađujemo nova rješenja zakona, općeg zakona, poreznog zakona i o državnom proračunu na način da se daje proračunicima ovlast da mogu otpisati ona javna potraživanja koja se ne mogu naplatiti više, a po strogo zakonskim uvjetima su ispunili sve uvjete. E onda imamo točku 2 koja onda upravo govori o takvim potpisivanjima, dakle i javnih i nejavnih davanja. Vjerojatno znate, javna davanja su komunalna naknada, spomenička renta i tako to, a ova nejavna su više zakupnine, najamnine i takve stvari. Dobijemo dakle izvješće i pregled takvih nenaplativih više potraživanja koji idu od 95. godine do de facto kraja prošle godine, koje će onda svojom odlukom, jer to je njegova nadležnost, potpisati gradonačelnik. A što se tiče nejavnih, to će također potpisivati gradonačelnik do iznosa od 1 000 000 kuna, a ako je neko potraživanje preko 1 000 000 kuna, to mora doći u skupštinu. Taj dio će onda potpisivati skupština po strogo kontroliranim uvjetima koji su zakonski de facto definirani. Naravno da ćemo prije toga tražiti od gradonačelnika, mislim da vam to već krenuo, da se utvrdi da li su stvarno svi ta sva potraživanja koja su nenaplativa više iz pravnih razloga. Da li do te nenaplativosti došlo iz objektivnih razloga, tipa firma otišla u stečaj, neko je umro, nema imovine itd. i drugih zakonskih propisanih razloga, ili je tu bilo nekih mutnih poslova, ako je, onda naravno će organi, odnosno tijela države koja se time bave imati posla. Imamo i jedan prijedlog zaključka o kratkoročnom zaduživanju Grada Zagreba kod EBRD-a, dakle Europske banke za obnovu i razvoj, to je nekih 50 milijuna kuna, taj će novac onda se zajam dati, kraće dati holdingu i ZET-u za pokrivanje određenih svojih troškova, prvenstveno materijalnih troškova, troškova plaća ljudi itd. zaposlenika, a neće ići na porezna davanja recimo ili na dobavljače na treće osobe. Tako da imamo i to. Imamo i izvješće o radu gradonačelnika, polugodišnje izvješće o radu gradonačelnika, pa će to biti prilika onda da eto zastupnici kažu što misle o gradonačelnikovom radu i radu gradske uprave u njegovom sada mandatu. Imamo i nekoliko oporbenih točaka, dakle jedno je predložio klub HDZ-a i HSLS-a, to je prijedlog zaključka da se izradi izvješće o radu povjerenstva za davanje površine javne namjene u zakup. To je ovo što imamo aktualno u medijima oko ugostitelja i tih terasa, pa će se dobiti onda pregled točno koji su predmeti riješeni, koji nisu riješeni, koji su djelomično riješeni, zašto su djelomično riješeni. Dakle, tražit će se obrazloženje i to će biti jednostavno ono što odgovori na sva pitanja koja se postavljaju od strane i ugostitelja danas u Gradu Zagrebu. Imamo i prijedlog zaključka o stanju skloništa, kako ukrajinska kriza potakla i to pitanje u Gradu Zagrebu. Eto onda klub Milan Mandić 365 je tražio i jedno takvo izvješće, pa ćemo takvo izvješće ćemo tražiti od gradonačelnika da sačini. Isto su tražili isti klub i o zelenoj tržnici, mislim da su malo prije mene oni objasnili, tako da ne bih posebno to govorio. A imamo i dva prijedloga Mosta, jedna je o poslovanju tvrtke Gradska plinara, Zagreb opskrba, dakle bit će onda prilike razgovarati i o cijeni plina i ukupnoj situaciji sa plinarom, kao i o procjeni rizika od velikih nesreća i pravnim osobama od interesa za sustav civilne zaštite. Dobit ćemo dakle i jedno takvo izvješće gradonačelnika o tim pitanjima, što je inače i zakonska obveza da se podnese, odnosno da se trajno procjenjuje rizik od velikih nesreća i pravne osobe koje su važne za upravljanje takvim nepogodama, da